Dom Dražena Petrovića bio je domaćin četvrtog kola Eurokupa. Vukovi su odlično otvorili utakmicu, a do druge četvrtine osigurali su prednost od 15 poena koju su uspjeli zadržati do samog kraja utakmice. Tako je Cibona na domaćem terenu pobijedila Benfiku iz Lisabona rezultatom 74-66, te već dva kola prije kraja natjecanja u skupini osigurala plasman u daljnje natjecanje. Iako su se gosti približili početkom treće četvrtine te došli na 4 razlike, odnosno rezultatom 53-49, nisu uspjeli preokrenuti susret. S tribina se čula glasna podrška navijača koja je Vukove držala na odličnom nivou, a pobjedom je bio zadovoljan i trener Cibosa Slaven Rimac. Pa napravili smo ono što smo htjeli u startu, znači pobijediti. Jako sam zadovoljan s prvih 17-18 minuta, znači ta treća četvrtina, to trebamo popraviti. I definitivno mislim da imamo sa ovim rosterom, pogotovo na vanjskim pozicijama, imamo jako puno opcija i nadam se da će to iz utakmice u utakmicu biti sve bolje i bolje. When we prepare a game, we don't think that we can suffer on the first half 44 points. Kada smo se pripremali za Cibonu, nismo planirali primiti toliko koševa. Nismo definitivno bili dobri u obrani. Poslije smo se pokušali vratiti u igru, no talent Ciboninih igrača spriječio nas je u konačnici u tom naumu. U idućem kolu Eurokupa Cibosi će snage odmjeriti u Belgiju u koju odlaze puni samopouzdanja i spremni za nove pobjede. A poruka trenera Rimca je jasna i glasi: nismo se prijavili u FIBA-u da gubimo, nego da nešto napravimo. Po meni u ovoj 32 još uvijek mislim da i skupina ta koja će biti, da će biti ekipe sigurno dvije koje su možda na našem budžetu ili s kojima je lakše igrati.